Снег, смерзнет. Да. Война шфрак. Шфрак. Ona me prati. Šrak. Sad neće pivati. Ovo je staro groblje. A gore su gornje selo Šumar i ostalo ljudstvo. Pogled iz Mare Baračeva kućišta. Ovo je put u Grabiku koji vodi prema našoj kući Stipinoj. To je poznati Grabik put. Sav je zarastao. Evo Grabika. Njega su obasule grane. Ovo je put Stipe Marinka Ivara kući. Idem malo to vidjeti kako to izgleda. Ovo što vidimo, to je tara na koju se stavljaju drva na cikular. Evo ljudi iskoristili za ogradu. Evo toga puta prema Strikovoj kući. Tu se vidi, išle su životinje razno razne. Čovjek ovdje nije prolazio. Evo Stričeve kuće. Kuće Marinka, Jovara, Josipa, Milke, Lucije, Željke. Sam napravio sve. Ali tu je na putu ispriječila se jedna grana. Ono se provući ispod njih. Nekada ovdje nije bilo ništa. Bila je livada, sad šuma. Između naše kuće Duje Ljevara i Stipe Ljevara kuće bila je livada, a evo sad tu je kuća. Kako to izgleda? I dolje je crkva. Ovo je kuća Stipe, strica Ljevara. Dalje pogled na crkvu. Ovo se vidi kroz granje. Ante dolje Čalović pila. Ovo je kuća Marina Lovčića, koja je bila u vlasništvu obitelji Lovšić, Duje i Kate, Marjanovce Lovšić stare. Kuća je iz 904. godine, preživjela sve nedaće, vlasnik je kasnije postao kupnjom stric Stipo Ljevar. Ovo je njegova nova kuća. Evo, tu je tu lijepo, to su Marinko i Žare lijepo očistili i dobro je to da su očistili. Tu je bunar Četrnja. Tu je kukuruzana i dolje je gospodarski dio gdje je bilo blago, a gore su ljudi stanovali. Tako je bilo gradnje u ono staro vrijeme. Evo da vidimo to s druge strane kako je to bilo. Ovo smo 2012. ja mislim proslavili za blagdan Velike Gospe. Svi Grgići Ljevari bili su tu. To je stric radio kuću. Jako temeljito i dobro, ali ovo su lopovi ukrali vrata. Onda on to zakovo. Tu je sušana. Ovdje što se vidi, to je bila tu jedna žalosna vrba gore pa je probila krov. S ove strane snijeg još nije pao, ali ima šansu pasti. Dolje su Šalići, Tomići i tako dalje, crkva dolje za, ne vidi se od ove sušane.
Ovdje su išle neke domaće životinje. Bilo ih je više vrsta. Tu su gore ljevari. Ante, Sreća, Lovčić, Vinko, Tomi i Niko, pokojni Lovčić, vamo desno. Sad ćemo se mi pokušati provući ovdje kroz ove grane. Ako uspijemo, ako ne uspijemo, ništa. To je veliko imanje. Svaka kuća bila na svom imanju. Ovdje je divlja svinja. Kopala, tražila dolje sebi korijenje. Ovo je brace ljevara. Evo tu je hoda. Imanje. Sad je to Stipe i Baja ljevar. Evo tu su papkari prolazili. Najvjerojatnije svinje. Ovo je bracina kuća. Njegovi sinova Stipe i Baje. Evo snijeg je pao s krova. To je dobro, tako da možemo. Tu je mlin bio. Ovdje je podrum. Ispod kuće. Ovdje je sretnik Ante Čavlović. Znači on je šetao vamo i tamo. To znam ili pričao, hvalio se da je bio tu. Ovo je kuću radio pokojni Srećo Ljevar. A tu je bila još jedna soba vam produžetak, to je radio brat, njegov sin. Marija Srčinica. Evo tu su ambar, štala. Evo tu snijeg se topi sa ove štale. Nekad smo Jure, Tukara i ja spavali ovdje u ovoj štali gore na... To je bilo idealno za spavanje, ljeti. Na sjenu. Ovo je kukuruzana koja čeka krova ko Bogda. To će se Ipo i Nada ljevar u red da to bude tu. Ovo je Čatrnja. Evo kuću koju je radio Braco ljevar. Evo to njihovo gospodarsko zdanje. Evo malo za uspomnu Stipi, Nadi, Baji, Bosi i ostalo ljudstvo. Ima ova ovdje trešnja koja je osušila se. To lijepo uredno čisti naš Stipo i Nada. Oni su nadozidali ovaj gore krov i to je jako lijepo. A tamo su im popadale grane po puta, šta će to je tako? Snijeg sruši, a neko mora popravljati. Dakle, onaj naš rođak, Ante Čavlović je u kojem je on smjeru išao, ali tu su išle divlje životinje, vidiš. Imaju i one svoje pute i svoje staze. Oni tu su išli, Gaza, Čapa. Ipak je taj naš hrabri Ante Čavlović došao od naše kuće. Nije se probio putem kao ja preko njiva. Tu je ograda i ovo je put Grabik. Ovo je dolje Strica, Stipe, zemlja. Gore se vidi zim, zelena groblja, nećemo iz danas gore, ali bilo bi zanimljivo poći, samo sad nema više vremena. Evo to je bračina kuća, brace ljevara Sreće i Marije Turić, rođena inače Sreća ljevar od moga djeda brata. To je brat Sreća. Njih imalo 6-7 braća i jedna sestra, ne znam, to ima tamo u knjizi sasina.info gdje se može pronaći knjiga o župi Sasina. Dakle, naš Ante Čavlović je iša iz smjera naše kuće gore prema Braci.
Evo kako to izgleda kad se gleda od ozgo. Imamo tu snijega kao u priči. A gore sam ide brda, tukare, šalići, marići. Staro groblje, samo sad se ona ne vidi od naše kuće, od ovih grana. A to je sve u blizinu, blizu jedno drugoga. Evo ja po ovim prtinama mora ići polako. Bolje ići cijelim snijegom. A ima ga jedno 25 cm ovdje, malo više. Jer je vjetar na njih. Duboko propada to. Evo našeg imanja ovdje. To se vidi lijepo. O, ovo je naša lijeska. Ona samo čeka prolistati. To je lijeska. Sa svojim macama. Mora malo kašljati. Zrak ne može biti ljepši. Ovdje su isto neke domaće životinje iz šume kružile, ima tu staza njihovih tragova. Viš koliko ante upada. Uf, daj. Evo naše kuće, to sam jučer pričao da sam se ja tu rodio. U Ljevarima. To je kuća dida Jakova. Jakov Ljevar. Odavle mi dobijamo dolje matik vodu. Evo tu su prolazile domaće životinje. A ovo je bilo ovo zanimljivo koliko je skakalo. Bilo je malo teško. Dobro su šlajfali, išle su. A neke su mogle ići po snijegu. Zašto one kod nas dolaze? Zato što imamo mi ovdje bunar. Evo tu je naš izvor dolje, neću i sada. Gdje su one dolazile pit vodu. Tambar. Ali je zato povaljalo šljive. Ovu staru šljivu nije tijelo srušiti, sram ga bilo. Snijeg. Evo snijeg se fantastično drži još i na drugoj sunčanoj strani, ali ga manje nego kod nas na zapadnoj strani. Nama tek oko podneva, sad je 1 sat 20. veljače. Snijeg se drži hrabro, tu on bude čak preko pola metra je bio visok, jaki. Evo ga sad tu ponovno da vidimo koja količina snijega. Se malo prošetam ovdje do našeg izvora. Voda je uvijek znak života. Tu su neke drage domaće životinje prolazile, ima ih tu ko priče. Tu bi one dolazile pit vodu. Gdje je voda? Evo tu nema snijega. Tako voda uvijek pomalo teče i to je to. A dolje je škola, ovo se ne vidi od ove šume. Ovo dolje pogled prema crkvi, koja se ne vidi od ovoga granja. Tu nam je jedna jabuka srušena od snijega. A ovo je gore, gornje selo mi to zovemo. Evo ga vidi se gore, Marići, Kozići, Zazda. I ovo je staro groblje, Grgić. Malo smeta ovaj ovdje. Bor, Jelka, Čempeš, to je. I to je naše imanje ovdje. Ovo je groblje zim zelena. Danas 20. veljače 2015. godine. Pozdravljam vas i zahvaljujem. Što ste vidjeli, vidjeli. Evo gore, sad se vide Grgić u onom gornjem dijelu. Sada to nacilja. Evo, to je to Grgić. I tu je ova neka granica koju su oni postavili. Nesretnici. U biti nema granice. I vamo je kuća našega strica. Stipe Ljevara. Gdje smo bili malo prije.